Iz Evanđelja po Luki. Kad se po Mojsijevu zakonu navršiše dani njihova čišćenja, ponješe roditelji Isusa u Jeruzalem da ga prikažu Gospodinu, kao što piše u zakonu Gospodnjem. Svako muško prvorođenče neka se posveti Gospodinu i da prinesu žrtvu kako je rečeno u zakonu Gospodnjem, 2 grlice ili 2 golubića. Živio tada u Jeruzalemu čovjek po imenu Šimun. Taj čovjek, pravedan i bogobojazan, iščekivaše utjehu Izraelovu i Duh Sveti bijaše na njemu. Objavio mu Duh Sveti da neće vidjeti smrti dok ne vidi pomazanika Gospodnjega. Ponukano duha dođe u hram i kad roditelji unješe dijete Isusa da obave što njemu propisuje zakon, primi ga on u naručje, blagoslovi Boga i reče: sad otpuštaš slugu svojega Gospodaru, po riječi svojoj u miru. Ta vidješe oči moje spasenje tvoje, koje si pripravio pred licem svih naroda, svjetlost na prosvjetljenje naroda, slavu puka svoga izraelskoga. Otac njegov i majka divili se što se to njemu govori. Šimun ih blagoslovi i reče Mariji, majci njegovoj: ovaj je evo postavljen na propast i uzdignuće mnogima u Izraelu i za znak osporavan, a i tebi će samoj mač probosti dušu, da se razotkriju namisli mnogih srdaca.